Što bi na kraju preporučio našim gledalcem u Sloveniji i možda kako da vas i posjete u Širokom Brijegu? Možda bi o tome oni, što kazali. Oni znaju da ja njih najviše volim. Oni znaju da sam ja uvijek oduševljen njihovim pjevanjem. Napose gospodinih marijanskih pjesama. Jer nitko ne zna zapjevati kao oni. Nitko ne zna tako zapjevati lijepo kao slovenski romari. Meni uvijek poteku suze. Ja osjećam dug jer ja sam diplomirao na fakulteti u Ljubljani. Ja sam imao profesore velikane poput jednog Strleta ili Rodeja ili jednog Dermote i drugih velikana koji su posvjedočili u ono komunističko vrijeme jednu ljubav prema crkvi i vjernost prema crkvi. Ja osjećam to dug i ljubav i zato volim vaša svetišta i uvjeren sam da su vas spasili u vašoj povijesti i da će vas spasti u vašoj budućnosti. Nema Slovenije ako nema Brezija, a nema Slovenije ako nema Ptujske, Svete Gore i tako po redu, svi svetišta i zato čuvajte to i zato kad dođe Slovenac u Međugorje, baš upravo kroz Međugorje otkriva svoje Brezije, otkriva svoje svetište, Ptujske gore, Svete gore i drugih svetišta i vraća se potpuno Bogu. Uvijek s ljubavlju primim i nađem vremena za moje Romanje i Slovenije i pretočim s ljubavlju poruku Gospinu u njihovo srce da je ponesu u Sloveniju. Jer važno je da Slovenija bude kršćanska, da bude katolička, da bude sveta, da se ne izgubi sada u Europi, kao jedna kap u oceanu. To je mali narod, ali s velikim svecima i velikanima, s velikom jednom povješću. Osačuvali ste svoj identitet do danas, nemojte ga danas izgubiti, nemojte dati u bescjenje svoju veliku povijest i svoje velikane. Puno hvala na vašim riječima, gostoprimstvo. I neka vam Bog bude bogat u platišću u vječnosti. Dragi prijatelji, zahvaljujem se vam za pozornost i vas lijepo pozdravljam. Na sljedeće i s Bogom. Hvala lijepo.